Dobro vam večer, počinje News Night. Donosimo pregled vijesti koji su obilježile dan. S vama smo uživo do 22 sata. Mogu li biti zadovoljni umirovljenici, primjerice ljudi koji žive od 2 ili 3 tisuće kuna? Mislim da ne mogu biti nezadovoljni. I prezadovoljna. Šta da vam dalje? Mislim, ovo ironično, naravno. Pa naravno da je ironično. Konkretna pomoć slabijima u društvu ili tek kozmetičko mazanje očiju umirovljenicima, najbrojnijoj glasačkoj populaciji u Hrvata. I danas je jedna od glavnih tema promjena pravila o mirovinama temeljem koje će one najniže rasti za 1,5%, a obiteljske za 10%. Donosimo reakcije vladajućih, oporbe i samih umirovljenika na povišice. Ali otvaramo i priču o još jednoj grupaciji slabih i nemoćnih prema kojima država nije tako široke ruke. Na saborskom odboru predstavnici vlade odbili su zahtjev roditelja koji imaju djecu sa teškoćama da se porodiljna naknada za produženi porodiljni dopust produži i da se povisi, kažu, nema novaca. I danas pratimo priču o optužbicama za hrvatske pilote koje su stigle iz Srbije. Također raspravljamo i o stanju u regiji. Ostanite uz News Night. Nešto kasnije dolazi nam i jedna gošća koja dolazi sa scene, ali ne one političke. Nina Violić bit će gošća News Nighta. S vama smo uživo do 22 sata. tisuća umirovljenika dobit će povećanje mirovine do čak 250 kuna, jer vlada mijenja pravila o obiteljskoj mirovini i, kako tvrdi, izlazi u susret brojnim umirovljenicima nakon što im premine partner. Kritičari iz oporbe tvrde da je riječ tek o kozmetičkoj promjeni koja većini umirovljenika ipak ne donosi ništa. U velikom stilu predsjednik vlade Andrej Plenković predstavio je reformu mirovina. Izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju koje danas predstavljamo, poseban naglasak stavljaju na korisnike obiteljskih mirovina kojima omogućujemo pravedniji izračun mirovine, kao i mogućnost korištenja dijela obiteljske mirovine uz zadržavanje osobne mirovine. Tako će se za više od 136 tisuća korisnika obiteljska mirovina povećati za 10%, odnosno za oko 250 kuna prosječno. A korisnici će zadržati i pravo rada do polovice radnog vremena. Sindikati pozdravljaju povećanje dijela mirovina, onih obiteljskih. 90% svih umirovljenica, obiteljskih umirovljenica su, dakle, žene koje imaju, moramo priznati, prosječnu mirovinu vrlo nisku od 2185 kuna, što iznosi samo 28,7% prosječne neto plaće, i doista je iznos koji za samce je nedostatan za preživljavanje i čak 1000 kuna niži od hrvatske linije siromaštva. Ali u šumi samohvale koja stiže iz vlade skriva se jedna sramotna činjenica, a to je da će najniže mirovine ostati praktički iste. Povećavamo od 1. siječnja iduće godine i najniže mirovine za još 1,5%, a od 1. siječnja 2025. za dodatnih 1,5%. Plenković ovaj put nije spomenuo iznos kao u slučaju obiteljskih mirovina, jer je sramotan. Riječ je o svega par desetaka kuna. Da sam na mjestu premijera, sigurno ne bih si dopustila da to predstavim kao uspjeh ove vlade. Najmanje da su barem po 5% digli bi već bilo razumljivo, jer je riječ o najnižim mirovinama. A evo što na sve kaže resorni ministar. Pa mogu li biti zadovoljni umirovljenici? Mislite li da će oni biti zadovoljni? Primjerice, ljudi koji žive od 2 ili 3 tisuće kuna. Što mislite, kako je uopće živjeti s tim iznosom? Mislim da ne mogu biti nezadovoljni sa ovim povećanjem. Riječ je ipak o povećanju. Na ovo je brzo stigla i reakcija sindikata. Gospodin Piletić, s kojim smo imali prošli tjedan početne razgovore,
još nije dobro upućen u stvarnost mirovinskog sustava i moramo mu oprostiti takvu grešku. Gospodin je vrlo drag, simpatičan, ali tu treba puno više, jer je riječ o megaresoru koji direktno upravlja životima ljudi. Je li riječ o nerazumijevanju ili neznanju? Temeljenom na neznanju. Pitali smo i umirovljenike jesu li zadovoljni, budući da je ministar rekao da razloga za nezadovoljstvo ne bi trebali imati. I prezadovoljna. Šta da vam dalje? Mislim, ovo ironično, naravno. Pa naravno da je ironično. Trebalo bi ministre i takve slične koje određuju, koji sudjeluju kod raspodjele, da ih stavi na, da žive o iznosu koji dobivaju penzioneri, ne treba mnogo, mjesec, dva. U bivšem sustavu, kako je išlo inflacija, tako su se dizale i plaće, dizale su se i mirovine. I dalje nemamo šta pričati. Znate, moji roditelji su bili penzioneri i školovali su me. Mislim da sam sve rekla. A kad se sve zbroji i oduzme, treba istini pogledati u oči i reći kako je ovo najavljeno povećanje dijela mirovina već unaprijed pojela inflacija. Najavljenim povećanjem mirovina, kao što smo vidjeli, neki su zadovoljni više, neki su zadovoljni manje, ali je činjenica da konstantno ipak za umirovljeničku populaciju negdje se pronađe da se njihova mizerna primanja ipak povećaju. Nije to zapravo ni čudo, umirovljenika je u Hrvatskoj više od milijun, u ovom navratu 300 000 vjernih glasača, zapravo, jer znamo da starija populacija redovno i vjerno glasa, dobilo je neku pinku. Iste sreće, međutim, nisu roditelji djeca s poteškoćama u razvoju. Je li razlog tome što ih je svega nešto manje od 6 000, pa nisu tako zanimljivi politici, ili je cijela poanta u nečem drugom? O tome danas razgovaram sa Suzanom Rešetar i Lidijom Blažević iz udruge Sjena, iz udruge obitelji ili roditelja, njegovatelja. Dobar dan, dobrodošli, to jest sad je već večer, dobra večer i dobrodošli u Newsnight. Dobar večer i hvala na pozivu. Dakle, povod ovom našem današnjem razgovoru je sjednica saborskog odbora za obitelj, mlade i sport koja se održala danas i na kojem ste predstavili između ostalog i saborskim zastupnicima, ali i predstavnicima vlade inicijativu da se produlji i poveća naknada za one roditelje koji uzmu produljeni dopust zbog poteškoća u razvoju djeteta ili zbog bolesti. Gospođo Blažević, ako nam možete objasniti što zapravo traže roditelji? Znači, roditelji traže kao prvo povećanje naknade koja je danas 2328 kuna i nije mijenjana godinama. Mislim da u današnje doba je uopće smiješno govoriti o toj naknadi. Ne mogu uopće to nazvati naknadom. To je mizerija. U današnje doba sa današnjim potrebama, sa povećanim potrebama svih, tu naknadu nitko apsolutno ne doživljava od vladajućih. Ona nije dirana od 2017. a i onda je dignuta za 160 kuna. Znači, mislim, to je sitniš. Idemo samo objasniti još jednu činjenicu da stavimo stvari u kontekst. Dakle, vlada zapravo ovih dana raspravlja o tome i mijenja propise vezano uz rodiljne naknade. Uvodi se i rodiljni dopust za očeve. Gospođo Rešetar, čini se da onda se stvari poboljšavaju nabolje samo za one sa zdravom djecom. Da, to tako definitivno ispada. Evo, ja bih samo htjela objasniti, znači, o čemu mi pričamo. Znači, pričamo o dopustu za njegu djeteta s težim smetnjama u razvoju do 8. godine djetetova života. To se točno tako zove i uvršten je, odnosno stoji u Zakonu o rodiljnim i roditeljskim potporama. Znači, taj dopust traže roditelji koji su rodili, odnosno koji imaju dijete sa težim i teškim oblikom invaliditeta, odnosno višestrukim teškoćama, poslije tog rodiljnog i roditeljskog dopusta i on je limitiran, znači, do 8. godine djetetovog života, kad zapravo počinju nekakvi veliki izazovi i kod djece i u obiteljima. I evo, Lidija je spomenula, znači, taj iznos od 2328 kuna. Znači, što se tiče samog tog zakona, on je trenutno u raspravi, u izmjenama, u dopunama.
I mi smo evo danas doznale od zamjenika državne tajnice gospodina Babića smo doznali da pomno nam je analizirao cijeli taj zakon, da se on zapravo dorađuje i da zapravo vladajući podižu i rodiljne i roditeljske naknade i potpore, i to ne malo, znači diže se sa nekakvih 5600 kuna na 7500 kuna i 13 lipa proračunske osnovice, koja će, evo, citiram zamjenika državne tajnice, utjecati na sve skupine i povećati standard. Znači, koje skupine i koji standard, ako smo mi danas dobili odgovor da za našu populaciju, znači za djecu sa teškoćama u razvoju i njihove roditelje, nažalost, novaca nema. Zapravo će to onda izgledati kako? Ako se u obitelji rodi dijete koje ima višestruke poteškoće, što prvih godinu dana majka dobiti, može primati do maksimalno 1000 eura, tako a nakon da. Toga a ako nakon zakaži... godinu dana, oprostite, imate bolesno dijete, 2300. Strašna zapravo situacija u kojoj je direktna poruka da bolesno dijete ne vrijedi jednako kao i zdravo. To je nešto što se civilizirano društvo ne bi smjelo dozvoliti, ali evo, nije ni prvi put. Možete mi reći, bili ste dakle na sjednici odbora, nažalost sjednica odbora nije snimana pa nemamo, nismo mogli poslušati argumente gospodina Babića, ako se ne varam. Što je konkretno rekao? Zašto vlada odbija inicijativu o kojoj je više puta već javno govorila i vaša udruga i neke druge o tome da se poveća ta naknada? Da, pa evo... Na koliko ste tražili, oprostite, povećanje? Mi smo tražili nekako najmanji mogući iznos od 4000 kuna. Znači, to svi ti zahtjevi, osim tog novčanog iznosa koje smo mi poslali, nisu nešto, nije neka nebuloza, nije nešto što nije zapravo, što se ne može izvesti. Znači, sve stoji, sve ok, sve ono transparentno i ima pozadinu, ne. Gospodin Babić, evo, znači cijeli taj ured za demografiju mlade, znači središnji, to je novoosnovani ured, je zapravo rekao, između ostalog, da trebamo shvatiti da postoji vrijeme za podizanje djece. Evo, mi još nismo shvatili što on tom rečenicom htio nama poručiti. Sami taj zakon o rodiljnim i roditeljskim potporama je usmjeren ka podršci roditeljstvu, a ne djeci. Vrlo je uzak. Znači, oni tu nemaju sad nekakve prevelike manipulacije o njemu. I zapravo, vi ste spomenuli taj očinski dopust koji vladajući na sva sad vrata uvode kao nešto spektakularno veliko i sva ta povećanja, oni to tako gledaju kao spektakularno i veliko, kao da to u civiliziranim društvima je nešto ono strano i nije normalno. Znači, on je nama doslovno rekao, ja sam si evo tu šalabahter ono zapisala koliko sam brzo stigla, da pošto se rade te sve izmjene, da uvođenje tih izmjena je ogroman fiskalni učinak za državni proračun. Zapravo, znači, trošak, je li? Trošak je uvođenje ovih mjera i za 5094 obitelji, to je podatak iz 2020. godine, koje koriste, znači čiji roditelji, odnosno jedan od roditelja koristi pravo na dopust za njegu djeteta s težim smetnjama u razvoju do 8. godine života, novaca nema. Jer je ovo sve što oni sad rade, te kozmetičke promjene su zapravo veliki fiskalni trošak. To je to što zapravo poruka dana: ako rodiš zdravo dijete, može sve, ako rodiš bolesno dijete ili ti dijete stekne nekakve teškoće do 8. godine i općenito, ne može ništa. Zapravo doista poražavajuća poruka, međutim nije prvi put da ju roditelji djece s poteškoćama u razvoju i sa smetnjama čuju. Sjećamo se dakle koliko je mukotrupno zapravo i udruga Sjena i druge udruge izborila povećanje uopće naknade koje dobivaju roditelji njegovatelji. Gospođo Blažević, što dalje? Koji je vaš idući potez? Spremni smo na sve, znači prosvjed. Sa našom djecom, sa korisnicima te navedene naknade, direktno u prosvjed, jer mislim da se to ni jedna vlada ne želi politički takvu reklamu. Da, to je apsolutno antireklama. Ministar je novi,
možda nije upućen u situaciju. Ne znam jeste li uopće pokušali doći, jeste li došli direktno do njega da mu objasnite zahtjev? Mi smo poslali svima na sve adrese koje smo našli i svi su doista obaviješteni i u medijima je bilo, evo tome će se sad sigurno i više pričat. Mi njega nećemo moliti da on nas primi, da on nas pozove, da on nas sasluša. Osobno mislim da je to njegova dužnost. Ovo je jedan od problema kojeg on ima u svom resoru i krajnje vrijeme, novi je, mora se upoznat s materijom i krajnje vrijeme da se ove stvari koje se godinama trpaju u ladice, trpaju po tepih, da se izvuku van i da ih se počne rješavati, a ne uljepšavati. Mislite li da ima veze ovo što sam ja ovako malo prokomentirala u uvodu, da umirovljenika ima više od milijun, to je velika skupina glasača, za njih svaka privilegija možda donese koji glas, dok je za zapravo malo. Pa definitivno da. Evo ja sam danas imala priliku i čut od zamjenika državne tajnice središnjeg ureda da je on mene pitao da koliko ima osoba s invaliditetom u Hrvatskoj. Ja sam rekla neku brojku oko pola miliona sa braniteljima. I on je meni rekao da je to prevelika brojka za jednu državu i da oni doslovno otvore prozor i da bacaju 200 miliona kuna mjesečno van. Znači, to je možda poruka da se osobama s invaliditetom što uključuje. Predstavnik vlade je rekao da oni za invalide bace 200 miliona. Tako je. Na što sam ja rekla da definitivno i njegov ured, ali i Ministarstvo socijale mora onda poraditi na tome da se prvo osobe s invaliditetom, odnosno djeca s teškoćama, osobe s invaliditetom imaju kvalitetno obrazovanje, znači obrazovni sustav, sustavnu podršku da imaju da bi se jednog dana mogli zaposliti i biti ravnopravni sudionici drugim ljudima, znači populaciji bez invaliditeta na tržištu rada. Znači, a znamo i da je tu i u tom obrazovnom sustavu i u tom resoru jako puno toga šteka i da zapravo asistente imamo samo na temelju toga što povlačimo sredstva Europske unije za projekte. Dakle, što, najavili ste određene akcije, prosvjede, kad ih možemo očekivati, koliko još dajete ministru Piliću da se uhode i da pogleda možda malo podrobnije vaš problem? Evo, prinosimo mu pozornosti da postoji problem nešto više od 5000 obitelji s djecom u poteškoćama u razvoju. Pa definitivno, oprostite, taj fiskalni trošak za ovu konkretnu mjeru koju predlažete, jeste li izračunali koliko bi iznosilo? Koliko bi državu koštalo da doista poveća na 4000 kuna naknadu roditelja? To vam je godišnje manje od 0,1% ukupnog državnog proračuna. U lovi? Da. Koliko u novcima, znate, ukupan iznos? Nekih 8,5 milijuna kuna više. Mjesečno, da. Mjesečno, 8,5 milijuna kuna. Da, ja bih istaknula. Čini mi se da na ovaj trošak, kako on kaže, za osobe s invaliditetom od više od 200 milijuna, to ne bi trebalo predstavljati preveliki zalogaj. Novaca definitivno ima i evo ja ću se sjetiti sad jedne prilike kad smo još spomenuli roditelje njegovatelje i tu borbu, znači da se i taj status popravi i regulira. Tada je bila ministrica Murganić, ministrica socijalne politike i mladih i na našem prvom sastanku gdje smo mi iznijeli taj problem, znači egzistencijalni problema i same te sustavne nepodrške i nebrige države, je ona odgovorila kad je čula brojku roditelja njegovatelja imamo 4800, da je rekla pa nije to tako veliki broj i nije država Republika Hrvatska, to nije država koja je siromašna, znači nije da nemamo novaca, što opet mi s druge strane vidimo svaki dan, vidimo po koruptivnim radnjama, vidimo po politički podobnim ljudima koji razno razne, znači netransparentne stvari rade. Znači, Republika Hrvatska doista ima novaca, ali je pitanje za koga. Dakle, kada krećete u prosvjede, koliko vremena dajete Piletiću da... Pa definitivno ne previše. Evo, mi smo danas bili na tom odboru, Odbor za zdravstvo. Je li to prvo put danas da ste čuli zapravo konkretno odbijenicu od predstavnika države? Tako je, da. Moram priznati da su svi oporbeni saborski klubovi podržali ovu inicijativu i definitivno se slažu s time da se tu treba mijenjati. Na tragu je podrške čak i gospođa Nada Murganić, koja je definitivno za to da se
poveća ta naknada, iako je ona rekla danas da se sve usmjerava samo na financijske potpore, ali nažalost, evo i ona je bila ministrica, pa i tu postoja prostor da se prošire socijalne usluge našoj djeci, kako bi mi onda ne bi se svodili na takve nekakve potpore, nego kako bi mogli i biti na tržištu rada. Tako da planira se prosvjed, mi smo ga danas najavili jer je to očito jedini izlaz da mi izađemo s našom bolesnom djecom, sa djecom koja imaju višestruke teškoće po te prozore na Markov trg pred razna ministarstva i pokažemo javnosti kako se zapravo Republika Hrvatska skrbi o svojoj najranjivoj populaciji. Da, od gospođe Murganić, evo već imamo trećeg ministra u resoru, žalosno je da pričamo zapravo više manje o istim stvarima koje stvarno nisu prevelik fiskalni trošak za civiliziranu državu, barem ne bi trebali biti. Hvala vam što ste večeras odvojili vrijeme da objasnite ovaj problem za Newsnight. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Vidjeli ste upravo snimku dramatičnog spašavanja sedmomjesečne bebe iz zaključanog auta u Umagu u kojem su malenu djevojčicu više od 45 minuta ostavili zaključanu majka, djed i baka. Primjer maćehinskog odnosa jedne obitelji prema svom djetetu, a malo prije smo raspravljali o maćehinskom odnosu države prema djeci s poteškoćama u razvoju. Idemo na kratku stanku pa ćemo se vratiti uz Newsnight. Ostanite svakako uz program N1.